Začetka jednokratni događaj u sklopu projekta Rijeka 2020. Europska prijestolnica kulture, Međunarodni festival harmonike ili Harmonika Mundial sve do danas živi u Gomirju u Gorskom Kotaru. I ne samo da živi, već se neprekidno širi. Stižu tako u Gomirje svakog srpnja i najmlađi i najiskusniji i početnici i međunarodne zvijezde harmonike. I ta ekipa koja se prije 6 godina skupila i razmišljala šta bi to najbolje predstavilo njihov kraj u kulturnom smislu i što bi nekako čuvalo neke njihove specifičnosti, njihove nacionalne manjine i cijelog ovog kraja. Izabrana je harmonika kao nekakav instrument koji čuva tu nekakvu tradiciju dugu 500 godina koliko Srbi u Gomirju žive. Od skromnih početaka festivala, u čiju su se organizaciju uz domaću udrugu Gomirje u srcu 1599. uključili i SKD Prosvjeta i Srpsko narodno vijeće, izraslo je višednevno događanje puno raznovrsnog sadržaja koji nadmašuje lokalne okvire. Prošle godine u tom goranskom selu, na završnom koncertu Miroslava Ilića, uživalo čak 3000 ljudi. Ono što mi je posebno drago, da smo ove godine pokrenuli kamp harmonike koji je, evo, protekli tjedan se odvijao u Moravicama, gdje su mentori Ljiljana Stepić i Vlado Todosijević radili sa djecom, neka od kojih su prvi put uzela harmoniku u ruke. I za tih tjedan dana oni su zapravo uvježbali jednu od točaka koja će biti ovdje na festivalu. Tako je festival harmonike i prostorno nadrastao samo Gomirje, iako je ono i dalje glavna pozornica. Prva večer je upriličena u dvorištu manastira u Gomirju, gdje su nastupili goranski zbor Gimpol i Merima Ključo na umjetničkoj harmonici. A subotnji dio je održan na igralištu lokalnog nogometnog kluba. Mislim da je ovaj festival jako dobra stvar gdje ćemo mi pokazati da harmonika nije samo vezana za narodnu muziku, već i za džez i ostale žanrove u glazbi. Jedno zanimljivo veče sa puno dobre vibracije, sa puno pozitivne atmosfere oko nas i sa zapravo ono što je najvažnije, sa puno ljudi dobre volje.